Specijalistica ginekologije i porodiljstva, postao predsjednica je Hrvatskog društva za primarnu zdravstvenu zaštitu Hrvatskog liječničkog zbora, a danas je s nama ovdje u svojstvu predsjednice Udruge zviždača Republike Hrvatske. Od početka je na liniji slobode izbora, informiranog pristanka i u borbi za čovjeka i život, posebno u zaštiti medicinskog osoblja, bolesnika, djece i trudnica. Marija, već sam predstavljena, neću se predstavljati. Kako znam kako mediji i narod razmišlja, odmah ću reći da ovdje javno pozivam na ostavku ili smjenu premijera Plenkovića, jer nas je prodao. Umjesto da napravi strukturu uvoza radne snage i kontrolu tijeka novca, on je pustio anarhiji i pustio je zaradi na migrantima i na našoj niskoj cijeni rada. Umirovljenik je osiromašio, 1,2 miliona umirovljenika, njih 60% živi ispod prosjeka mirovina. Znači žive za preživljavanje. Demografija nam je nikakva, misle to obnoviti sa tuđom radnom snagom i ljudima koji se ne prilagode, ne asimiliraju u našim uvjetima. Ovdje osim njega prozivan i javno pozivam da smijene direktora HZZO-a Vukelića i njegovu vremešnu pomoćnicu kroz više vlada, gospođu Laušinku, 74-godišnju, jer su zamiješali s ovim cezikom, s podacima, sa informatizacijom podatke pacijenata, jer vi znate kako je kad se pomiješaju pacijenti, pomiješaju podaci, smanjiva se osiguranje, mislite da ste osigurani, jeste osigurani, plaćate, a oni zarađuju na vama jer vas nisu stavili u izabranog liječnika. Ugovarajući, znači to je čak i kaznena odgovornost ako se pomiješaju podaci i ne daj Bože kakva šteta napravi za zdravlje i bolesnika. Još jedno, po članku 1111 Zakona o obveznim odnosima zarađuju i HZZO i domovi zdravlja na ugovaranju timova bez liječnika. A kako smo došli do toga? Zato što županije i grad Zagreb nisu plaćali specijalizacije da bi mogli naslijediti, evo meni je 5 godina pred mirovinu, mene treba već netko naslijediti u smislu specijalizacije i preuzimanja mog tima, jer to je javno zdravstvo, mora biti kontinuitet. Ne poštuju Ustav, ne poštuju Zakon o zdravstvenoj zaštiti, ne poštuju Zakon o regionalnoj i lokalnoj samoupravi, ne poštuju Zakon o osnovnom zdravstvenom osiguranju i ne poštuju Zakon o pravima pacijenata. Vi pacijenti, vi roditelji, posebno s ovom indoktrinacijom preko medija, preko knjiga u udžbenicima, preko školstva, vi se morate buniti. Kao što ste se bunili u vrijeme COVID-a, u vrijeme gubitka svih sloboda, morate se buniti i sada. Sada samo rade utiho, još malo doće vam ograničenje i na 15 minutne gradove. Vjesnice činjenice da su nedavno se pohvalili da imaju župani i ministri oko, ja još u brojinu kunama, 30.000 kuna mjesečno plaću. A znate kolike su penzije, znate koliko je vrijednost rada visoko obrazovanog kadra ovdje u nas. Zato ih izganjaju vani. Poanta je da Božinović je rekao do kraja godine da ćemo imati do skoro 200.000 stranih radnika. Toliko je naših iselilo, preko tolikog broja je naših ovršeno, jer imaju Eldorado ovrha i uprava banka koje više nisu u našem vlasništvu. Plenković je rasprodao sve, šume, njive, poljoprivredu, pomorsko dobro i banke. Ništa svoje nemamo, to vam mora biti jasno. Moramo zato čuvati obitelj, jer obitelj je naša jezgra, tradicionalna obitelj i tradicije su nešto što nas čuvaju u ovom apsurdnom, novo normalnom. Daću vam primjer mizoginija, to je mržnja prema ženama. Da li je ovo politički progon ili mržnja prema ženama, najmanje je važno. Na Rivi u 4. mjesec ove godine nas dvije žene,
iz udruge je zatukao Tomislav Lozo, umirovljeni profesor koji mu je brat povjesničar Stjepan Lozo, koji mu je nevjesta Branka Loza, koja je kandidat sada domina velike stranke koja govori o hrvatstvu, a nijednom se nisu izjasnili o mizoginiji i o tome da se ne smije žena za tuđim stolom zatuć, da se ne smije reći ženi šuti jer ću ti dati šaku pa ću pobjeći u masu. I to je poanta svega, zna Plenković, zato znaju sve udruge i pravobraniteljice, svi šute. Je li to Plenković koji je na silu svoje HDZ-ovce natjerao bar 50% njih da izglasaju Istanbulsku konvenciju sa ciljem da ta Istanbulska je zaštita žena i zlostavljane djece i žena. Plenković na sve ovo po svom običaju glasno šuti i koristi Milanovića da se malo svađaju kod dvije babe kokoši na dva brda. I to rade s namjerom. Jedno ću vam reći kao predsjednica udruge zviždača, ja ovdje nestajem, ili će nasilnik ići u zatvor ili će oni njega poslati na liječenje. Nema sredine. Oni mogu izabrati što žele. Emisari mi kažu da šutim, da su opasni igrači u igri, da će me ubiti. Može nekad bolit, a njihova određivanje moje smrti samo Bog može odrediti. Dajem primjer svim žrtvama, šutnja nas uvlači u krug zlostavljača, u krug zlostavljanja do smrti. Sad je gospodin spomenio DORH. DORH je jedno veliko zlo ako ne odrađuje posao kako treba. Ovaj proces je prijavila policija kao kazneno djelo nanošenja tjelesnih ozljeda u pokušaju, tjelesni. DORH je to dao osobno žrtvama da se same snalaze. Eto, to je naš DORH. Ali to će imati nastavka. Koju su nam nametnuli, svakom njihovom medijskom reklamom, svime su nam to nametnule. Sve su jači udarci na obitelj, pozadinu vjerojatno i svrhu znate. Udara se na sve ono što može biti osnova zajedništva i napretka. U javnom prostoru afirmiraju sve što razbija ideju o porodici. Nametnuti okviri na takozvane demokracije novog normalnog. Zašto se pod krinkom demokracije i sloboda napada tradicionalna obitelj, zaključite sami, već ste svjedočili tome. Problem je s emocijama, igranjem igrica, pretjeranom korištenjem mobitela, sve manje emocija prema djeci i u djece. Djeca usvajaju obrazac transgeneracijski prenošenje obrazca ponašanja. Toga morate biti svjesni, pojačana agresija medijima, plaćenim programima, samo je dovoljno pratiti tijek novca i vidjet ćete kako ko koga reklamira. Ono što bijaše gorko, postane mi slatko kad Bog iskaže milosrđe i oprost. Sveti Franjo u Gubacu prepoznaje Boga i nije mislio na sebe. Sloboda je bitna svima. Svaki čovjek ostvari sebe samo u slobodi. Trenutno su mi ovdje u Zadru rekli da su još dvije organizacije u organizacije ministarstava ovdje po Zadru i zato vjerojatno mi ćemo vjerojatno imati manji, ajmo reći, priljev zainteresiranih, ali neka javno govore oni koji su tu. Preko plaćenih medija prozivaju ovaj skup u negativnoj konotaciji da ne želimo pružiti šansu za bolji život slabijima. Dobro ih Soroš plaća. Ovdje u nama nema mržnje, samo ljubav prema nemoćnim i obiteljima. Vapaj za slobodom izbora i informiranog pristanka. 4 godine terora u proglašenoj pandemiji nas je tome pripremilo. Vidi se tko ima agencije za uvoz jeftine radne snage i kako ih tretiraju. Kako im se odgovara suživot i blagostanje i Hrvata i imigranata koji oštećuju zasluženoj zaradi i organizaciji boljeg života. Podcjenjuju vrijednost rada i kvalitete života i njima i nama. Ovdje smo da uputimo vapaj i krik protiv ciljanog useljavanja mladih muškaraca sa skupim mobitelima kojima plaćamo socijalnu pomoć, koje nisu većinom ni prijavili, dok oni pljačkaju vikendice policiji, napadaju našu djecu i žene, leže po trgovima i zatrčavaju se u skupinama s noževima, takve ne želimo. Takve
kakve je opcionar Plenković po nalogu poslodavca doveo i uveo nesigurnost življenja u Lijepoj našoj, usput rasprodajući, rekli smo, skoro pa sve. I još više boli što rasprodaje našu visoko obrazovanu mladež, jer takvi ljudi mogu voditi otpore. Ovdje želimo probuditi uspavani narod, da se bori protiv korupcije duboke države u svojim sredinama, kapilarno, kao što se i oni udružuju kapilarno. Povezuju se u ostvarenju svog kriminalno udruženog djelovanja u cilju osobne zarade i moći. Odrađivanje naloga svjetskog poretka i Svjetske zdravstvene organizacije, koja više to nije ono što je zaštita zdravlja, jer joj je većinski vlasnik multikorporacije, one koje nose novac i koje traže, kad ulažu novac i daju donacije, traže i zaradu. A to vam je ta farmakomafija i svi oni drugi uz nju. Korporacije koje ovdje zarađuju novac, a ne plaćaju porez u našoj državi. Ova vlada nema snage ili podržava nezakonitost. Rezultat je za nas isti. U našim očima su oni izdajnici i rasprodaju nam didovinu. Podložni su velikim korporacijama i zarađuju su tradicije i obitelji. U normalnom društvenom uređenju vrhuška koja ovako vlada bila bi u zatvoru ili marginalizirana. Da i on bude pušten na jedan vikend kao bivši premijer Ivo Sanader. Vidjeli ste ga, pušten je jedan dan iz zatvora. Hvala gospođo Divić. Evo, najavljam sljedećeg govornika Domovinskog rata koji je u travnju 1991.